Problem je cijeli nastav sa nekakvim naslovima i izvučeno iz konteksta, gdje se ona samo na neki način kritizira Golužu i njegov rad. Međutim, ja sam rekao moje viđenje. To što da nemam licencu, to nije točno. Ja imam privremenu licencu i mijenjao se zakon o športu i do 2014. će morati svi igrači, znači svi treneri biti završiti ili višu trenersku ili fakultet za fizičku kulturu. Ja sukobe sa igračima nemam. To možete pitati slobodno igrača i da pače, mislim da puno bolje funkcioniram sa igračima nego što je to Golža.